danas je popodne u 5 prvi sastanak grupe stare i nove. Dakle, naši su zastupnici otišli jučer i danas u Brisel, razgovarat će se u ovom trenutku. Recimo to tako da je ta tradicionalna većina, pučani, naprednjaci, to su socijalisti i liberali, ima dovoljno za izabrat predsjednicu komisije. Znači više od 360 zastupnika. Mi smo sad čak na 191, ima nekih koji nisu djelovali da su s nama išli prije izbora, ali se javljaju da bi se priključili. Tako da raste broj. Mi smo jedina velika grupacija koja je napredovala. I to ozbiljno, a HDZ je dao najveći doprinos u smislu broja mandata u odnosu na ukupni broj iz zemlje koja dolazi. Ali to sam jučer govorio. Dakle, sjajan rezultat Njemaca, 30 od 96. Sjajan rezultat Poljaka, 20 od 53. Sjajan rezultat Španjolaca, 21 od 63. Francuzi, naša kolega Sarkozijeva, bivša stranka, 6 od 76 ili 81. Italijani, 8 od 76. Samo da shvatimo koliko je tih naših 6 mandata proporcionalno snažno. Dakle, to je za nas dobro. Još jedno pitanje. U turskom zatvoru sjedi kapetan Bekavac. Kapetan Bekavac koji je uhićen nakon što on kaže sam je pozvao turske vlasti kad su pristali da prijavi da je u Kolumbiji pronađena droga na njegovom brodu. Jučer je bilo ročište na kojem je iznosio obranu sam, iako ima odvjetnika, to je morao sam napraviti. Iduća je u 7. mjesecu ročište na kojem će biti donesena presuda. Malo sve miriši i zvuči na slučaj kapetana Laptala koji je prvi puta bio evo osuđen. Može li Hrvatska tu nešto diplomatskim putem napraviti? On je, sam kapetan Bekavac je zatražio i istragu međunarodnih organizacija, jer kaže, ponavljam, sam je pozvao policiju da mu je pronađena droga na brodu i da je navodno turska ambasada utjecala na to da se brod unatoč droge pusti iz Kolumbije. Jeste li upoznati s tim slučajem? Radi li što hrvatska diplomacija po tom pitanju? Ma kako ne bili upoznati? Naravno, prvo mi brinemo o svim našim državljanima. To sam rekao kad je bio slučaj Zambije, to sam rekao kad je bio slučaj Grčka. Sada to kažem u ovom slučaju našeg državljanina koji je u Turskoj. Angažirana su naša diplomatska predstavništva u Turskoj, angažirano je Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, angažirano je Ministarstvo pravosuđa, svi koji trebaju su u kontaktu, prema tome učinit ćemo sve što je pravno moguće da se zaštite njegova prava. Mi ne znamo na kraju što je tu istina ili nije, mi ćemo naravno pokloniti povjerenje njegovim izjavama, međutim moramo to kroz pravnu proceduru koja postoji učiniti na odgovarajući način, štiteći njegova ljudska prava i sve ono što trebamo činiti kao država za naše državljane u takvoj situaciji. Nažalost, to su situacije koje se na brodovima nekada događaju. Ispod ove razine ministara, dakle, državni tajnici, javne tvrtke itd. I je li tu već... Nije, danas nije bila ta tema, to ćemo sve nakon ovog aktualca postupno imamo vrijeme i kolega će onda davati svoje sugestije, prijedloge, pa ćemo donositi odluku. Ali sve funkcionira normalno, nema nikakve tu žurbe ili drame, sve će se riješiti na vrijeme.